Idemo i do Brisela, ondje je Mirna Brekalo. Mirna, Brisel je dakle sinoć najavio financiranje vojne pomoći Ukrajini. To je prvi put ikada da se to događa. Danas je sastanak ministara obrane Europske unije i što se tu očekuje? Tako je, jučer je objavljena vijest nakon preskonferencije koju su zajednički održali Ursula von der Leyen, predsjednica Europske komisije, i Josep Borrell kao visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku. Borrell je naglasio kako je Europska unija zajednica koja je nastala nakon Drugog svjetskog rata upravo da se očuva mir i stabilnost, i kako njihove akcije idu upravo ka tome, i zato su se odlučili za taj veliki vojni paket, ali i paket sankcija koje su donijeli. Financirat će slanje vojske u Ukrajinu. Isto to najavio je i malo prije Jens Stoltenberg, gdje je poručio ukrajinskom narodu da se vidi kako se hrabro bore i da će NATO slati daljne trupe, odnosno pomoć ukrajinskoj vojsci. Ukrajina nije članica ni NATO saveza niti Europske unije, želi postati jedno i drugo. Njezine težnje da postane članica NATO saveza su jedan od razloga zašto se vode sukobi u Ukrajini. Predsjednik Zelenski ponovno je naglasio kako želi što hitnije članstvo u Europskoj uniji, a predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen rekla je kako bi joj bilo drago vidjeti Ukrajinu u Europskoj uniji. Međutim, to su za sad samo deklarativne izjave. U 12 sati 30 minuta počinje sastanak ministara obrane, gdje će razgovarati i o tome što je odlučeno sinoć, a to je financiranje vojne pomoći Ukrajini, ali i o nekim drugim stvarima vezanima uz obranu, kako se međusobno koordinirati. Inače, nakon toga je i novi izvanredni sastanak ovaj puta ministara energetike. Tu će se zapravo razgovarati o posljedicama koje rat u Ukrajini ima, ali i sankcije koje nameće Europska unija Rusiji vezano uz energetiku. Europska unija je vrlo ovisna o ruskim energentima. 40% plina koju Europska unija dobavlja dolazi iz Rusije, četvrtina nafte dolaze iz Rusije. Bojazan je da bi cijene mogle otići u nebo, a stoga se sastaju ministri energetike kako bi i o tome razgovarali. Podsjetimo, iz Europske unije su poručili da ove sankcije ne moraju biti završene, da će se one nastaviti podizati prema Rusiji ovisno o događanjima na terenu. Mirna, hvala ti lijepo za sada. Toliko iz Brisela.